treća festivalska večer, pjevali ste Sirotinju, jednu od najemotivnijih pjesama koju ste davno nekad snimili sa Dilvadom Felićem Dadom, ona koja nas nekako na prvo slušanje sve pogađa. Davno snimljeno, ali vjeruj mi ko da je juče. Toliko je emotivna ta pjesma da vidio sam reakciju Raje, stvarno svi su ono, pa neki su i suzu pustili, naravno ja također. Ja izbjegavam iskreno ti kažem da pijam tu pjesmu, previše emocija. Tri festivalske večere, evo dvije ste bili ovdje, bližimo se nekako završetku, jubileju, brojni gosti su tu, dolazite li nam i na 31. rođendan? Naravno, 31., 32., 33., pa eto, ako Bog da sve dok me noge nose, drže. Zašto da ne, ovo je lijepo manifestacija, družimo se, jel tako? Nove pjesme? Nove pjesme, radio sam 5 pjesama, znači 3 su izašle, jedna od njih je Dilvadova. Pokazala se za sad najbolja. Reakcije su stvarne mega, mega pozitivne. Hoće biti snimanja spotova? Pa uradio sam, na ove dvije sam uradio spot. Naravno, ide na ovu Dilvadu također. Ubicom moga srca. O, kako sam bio mlad i naivan. Biće to dobra pjesma. Biće i spot, naravno. Mislim da ću to odraditi baš ovdje u svom gradu pored Dunava. Hvala najljepša. Hvala vama. Vidimo se.